selu Kotezi u Trebinjskoj općini pronašli smo priču o suživotu kakva se rijetko gdje pronalazi. Naselje u kojem, kako se za njega zna, u miru i rahatluku žive katolici, pravoslavci i muslimani je i nešto više od obične priče o suživotu. Ipak, danas u selu živi vrlo malen broj mještana, mahom starijih ljudi i nekolicina njih koji tu dolaze vikendom. Zatekli smo i jedne i druge. Kuhika Ruža. Gospođo Ruža, gdje ste ovo krenuli? Nisam nigdje krenula, samo sam pošla da vidim ko je ovo, da znadem koju selu. Rijetko vam ko dolazi pa ste se iznenadili, vjerovatno. Pa dolazi nam svaki dan ovako naše svojte. Eto tako. Dođe da vidi imamo li šta papati. Vrlo je malo trebalo vremena da se uvjerimo u ono zašto smo i došli u ovo skromno naselje. Prva stvar, lokalna crkva, napravljena na zemlji koju je poklonio stari muslimanski beg, a obnovljena uz zajedničku akciju svih mještana. Iz sela i okolice nije bilo ni pravoslavca ni muslimana koji nije došao i dao ili donaciju u novcu ili pomogao raditi. Svaki. Znači svi su nam tu došli pomoći i to smo napravili. I ja sam ovim muslimanima iz sela rekao, koji žive i u Sarajevu, Burine i Cigići, isto tako i u Sarajevu i u Mostaru i u Dubrovniku. Izvolite gospodo početi raditi džamiju, mi ćemo vam pomoći obnoviti isto kao ste i vi nama pomogli obnoviti onaj crkvu. Samo krenite, mi ćemo vam pomoći i u novcu i u materijalu. Da li biste vi voljeli da se obnovi ta džamija? Ja bi, zašto ne bi. Svaki dan ima neko više. Kako god želi svoje, tako želi tuđe. Zašto ne bi? Da hoće Bog do 3 biti, a ne jedna. Lokalna crkva pak krije još svojih specifičnosti. U selu kad bi neko od, znači na toj istoj katoličkoj crkvi, kad bi neko od pravoslavaca umro, onda bi to zvonilo, znači klecalo bi i za smrt od toga pravoslavca koji je umro u selu. Kada je tokom agresije srpska vojska ušla u selo, još je jednom do izražaja došla specifičnost Koteza. Međutim, oni su naletili tu na jednog pravoslavca i onda je on njima rekao, u ovom selu nemate šta što se tiče toga tražiti. Ovdje niti ima neprijatelja, ovdje su vam svi prijatelji. Ako imate raditi nešto muslimanima i katolicima, prvo napravite meni pa onda njima. Jednostavno, tako u ovome selu ovdje, niko nije ni ozlijeđen, niti je koja kuća upaljena, niti je kome šta bilo. Zaista, tu nije bilo ništa. Koteška džamija ili džamija Muje Kotezlije, kako je mještani zovu, nije bilo kakva džamija, već najstarija na prostoru Južne Hercegovine, a možda i šire. Komisija za očuvanje nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine 2003. godine ju je uvrstila za nacionalni spomenik Bosne i Hercegovine. Samo selo krije u sebi brojne historijske znamenitosti. Imamo stečke od Ilira, onda imamo od izbe. Izbe to danas u Europi najviše ima u Španjolskoj, znači u Andaluziji. Kod njih je toga najviše. Izba to vam je jedna, ajmo reći na čemer, jedna prostorija duga kao garaža, duga 15, 20, 10 metara, zavisi kako je koji domaćin bio. To su bile kao hladnjače, kao za zimnice. Što se tiče muslimana, imamo Mejtef, najstariji u bivšoj Jugoslaviji. Mejtef, najstariji. Onda imamo džamiju, najstarija je u bivšoj Jugoslaviji bila u Beogradu, to je prva, druga je bila u Počitelju, a ovo je treća. Evo ovo ovdje se zove dućan koji je bio otvoren do početka Drugog svjetskog rata i tu se moglo kupiti osnovne potrepštine za ovo selo, šibice, duhan, ćati i one osnovne stvari koje su u to vrijeme bile i to je držao jedan Burić. U svemu tome neki su prepoznali i turističke potencijale. I ovdje bi se bavio sa tim seoskim turizmom, malo jahanje, kupanje, bazen, domaća hrana, izleti, jer vrlo je blizu i Mostar, odavde 45 minuta, znači nekako si točno u sredini. Očarani prijatnošću i stvarnošću onog što smo zatekli u Kotezima, a čiji smo vam samo mali dio prenijeli,
upitali smo Kotežane za njihov recept i formulu suživota. Vrlo jednostavan recept toga suživota je znači iskrenost. Iskrenost koju ti jednostavno voliš svoje. Ja sam katolik, ja volim svoje. I da bi razumio drugu vjeru, moraš prvo voljeti svoje. A to danas nazivaju nacionalnost. Da si nacionalista, da si ovaki, nije to. Jednostavno ti trebaš voljeti svoje da bi razumio ovoga drugoga kako on voli svoje. Iskrenost i dogovori, to je recept. Da je Bog do cijela zemlja, ko što je Kotezi, niti bi bilo sukoba, niti bi bilo prepirke, ništa. Dođite u naše selo, neka dođe vlada Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Crne Gore, bez obzira čija. Neka sve te vlade dođu u Kotezi, neka vide kako se ponaša narod ovdje i neka se ponaša i on tako i nema problema. I doista je tako. Selo Kotezi je ono što je teško ispričati te prenijeti impresije. Onom ko još ne vjeruje u istinitost naših riječi, preporučujemo da Koteze posjeti i uvjeri se u odsjaj tradicijske Bosne i Hercegovine, kojeg nisu ugasili ni svi ratovi 20. stoljeća. A sigurni smo da ćete pronaći i više od toga.